Ćao ljudi, kako ste? Evo još jedan video danas, nakon one edukativne pjesmice Kavali. Sada možemo nastaviti dalje sa ovim videom. Htjela bih vam pričati o jednoj jako moćnoj tehnici zakona privlačenja, a to je vizualizacije i moći koju ona zapravo ima. I ispričat ću vam primjer koji se dogodio meni osobno i koji sam iskusila na vlastitoj koži. Dakle, ja sam inače se bavila profesionalno sinkroniziranim klizanjem, bila sam u Zagrebačkim Pahuljicama nekih 10 godina i jedne godine smo išli na svjetsko prvenstvo u Kanadu i predsjednik kluba je primijetio koliko smo sve klizačice pune treme i koliko nas to zapravo potkopa na nastupu. Na treningu bi bile odlične, došle bi na nastup, a pošto se radi o sinkroniziranom klizanju gdje se držiš za ruke i u ramena, uglavnom stalno se držiš s nekim od svojih kolegica klizačica. I ako samo jedna osjeti tremu, sve druge će isto onda za doslovno par sekundi osjetiti tu tremu i gotovo. Jedna padne, ova preko nje, onda nastane totalni kaos i cirkus na ledu. I u biti on je nama nabavio sportskog psihologa, što je bila odlična ideja. Neki su bili malo protiv toga, ono kao kaj će sad nama psiholog, ali na kraju je to ispalo stvarno genijalno. I što smo mi radili s njim? Radili smo tehnike disanja i probao nas je naučiti da dišemo tako da brojimo udahe i izdahe i da ne razmišljamo o ničem drugom. I to neće, evo baš probajte, to je ljudi moji, ako to još niste prije vježbali, nevjerojatno teško. To je kao da vam neko kaže da napravite sad 50 sklekova i zapešćete na ono trećem, četvrtom. Ako prije niste radili sklekove, ako nešto ne vježbaš, to ti onda baš neće ići. A nama to nikako, znači doslovno bi brojala sa disanje. Brojali smo, mislim da smo brojali udahe do 1, 2, 3 i izdahe 1, 2, 3, 4. Ali ja nisam, znači doslovno bi brojala 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Gledam sam šta ću sutra jest. Zabrala sam brojati. I doslovno, znači nevjerojatno koliko je trebalo zapravo vremena da dođem do toga da mogu disat 5 minuta, da razmišljam samo o disanju bez ičem drugom. Doslovno sam se zezale, znači zaboravili smo disat. Evo, baš probajte. Ja inače sad kad meditiram imam jednu drugu tehniku, a to je da brojim do 10 i onda opet iz početka. Znači brojim udah 1, 2, 3 i tako sve udahe do 10 i onda opet idemo s početka i često mi se dogodi da dođem do 11, 12, 13 i moram se vratiti na početak, kao nisam, znači nevjerojatno koliko izgubite fokus i koliko vam misli odlutaju, a to je upravo poanta tog disanja, da zapravo stavite fokus na samo na disanje i da znate kontrolirati svoje misli. Ali to je zapravo jedan video u kojem bi mogla pričati, a to je kontrola misli. No dobro, idemo, znači to smo radili sa njim i nakon toga kad smo uspjeli malo iskontrolirati na taj način svoje misli, zato što ako ti možeš iskontrolirati svoje disanje, znači u smislu da možeš razmišljati o disanju bez da ti ikakva druga misao leti, onda ti je puno lakše kontrolirati ono o čemu razmišljaš. Tako da baš provedite sami da li možete kontrolirati svoje misli i onda krenite sa vizualizacijom. Mi smo to krenuli tako, pošto se radilo o klizanju i imali smo u sinkroniziranom klizanju kao i u ovom drugom, umjetničkom, imate uvijek dvije koreografije, mi to zovemo programi, imamo kratki i slobodni program i onda smo uvijek vizualizirali kako mi kližemo na te programe ili ti koreografije na ledu. I nevjerojatno, kada smo krenule raditi te vizualizacije, on bi nama pustio muziku našeg programa i sad mi idemo zamišljati to, mi smo apsolutno sve od reda do reda zamišljali kako mi padamo. Doslovno onak prva stvar, on bi napravio cijelu pripremu, došli ste na natjecanje, ljudi su u dvorani, svi plješću, govori ime vašeg tima, tamo svom u publici, mama, tata, baka, svi i sad vi izlazite na led i znači on nije ni pustio muziku, mi smo već zamišljali da mi padamo. Nevjerojatno koliko je naš mozak programiran na negativno. To su vjerojatno bili svi naši strahovi, znači mi smo povezivali nastup sa strahom od toga
nemoj past. I to je isto ono, ne znam da sam već pričala o tome, to je jedna tehnika NLP-a ili ti Neuro-Linguistic Programming, neurolingvistično programiranje, ne znam kako je točno na hrvatskom, ali u kojem mozak ne prepoznaje ne. I ako ja tebi sad kažem nemoj razmišljati o ljubičastoj kravi, tebi će u glavi se pojaviti ljubičasta krava, ona milka krava. Isto tako su nama stalno treneri govorili nemojte past, samo nemojte past jer bi na tome gubili puno bodova i nama je u glavi bilo past. I onda kad smo išli vizualizirati nastup, mi smo padale. I trebalo nam je dosta vremena, par mjeseci je trebalo dok smo mi vježbale disanje i dok smo vježbale te vizualizacije, od početka do kraja, doslovno je počeo, znači taj psiholog zaustavlja, svaki put mi neka kad bi pala digla ruku i iz početka, sve dok nismo krenule stvarno, kad nismo uspjeli, znači to se radi od 3 minute, ali sve dok nismo te 3 minute uspjeli otklizati do kraja, bez padova i onda na kraju smo počele usavršavati sve to što radimo. Tako da zapravo ovo možete primijeniti na apsolutno bilo kojem području vašeg života. Bavite li se ili sportom ili ćete ići na neki sad usmeni ispit ili pismeni čak, ako ćete polagati vozački ispit, ako ćete ići na intervju za posao, ako ćete obavljati neki važan sastanak u firmi. Vizualizacija je nevjerojatno moćna. Aha, nisam nam ni rekla što se na kraju dogodilo. Mi smo znači radile s njim par mjeseci. Sezona inače u klizanju kreće u 8. 9. mjesecu. U 8. su pripreme, onda u 9. mjesecu kreće. Mi smo počeli s njim raditi, cijelu zimu smo radile i u 3. mjesecu, mislim jučer, da smo išle u Kanadu na svjetsko prvenstvo i postigli smo svoj rekord. Osvojili smo 17. mjesto na svijetu u klizanju, što nam je tad bio totalni vrh i show, vrh onog što smo mi htjele. U našoj kategoriji smo zapravo bile najbolje. I na temelju toga smo dobile drugu kategoriju sportaša u Hrvatskoj, na temelju toga smo nam počela biti sva natjecanja i se plaćeno, oprema, treninzi, led, što koji je jako skup. I na temelju toga sam ja dobila i odgovaranje po dogovoru u srednjoj školi, zbog čeg su me svi, neću reći mrzli, ali nije to baš bilo drago. Ali meni je super došlo i dobila sam dodatne bodove za faks, zbog toga jako puno stvari se predivnih dobrih dogodilo, zato što smo radili baš sa tim psihologom vježbe disanja, vizualizacije i postigli smo najbolji rezultat. I još nakon što smo otklizali taj program, ja sam prvi put u životu, neki od nas isto smo plakali od sreće. To mi se isto prvi put u životu dogodilo. Imam točno sliku u kojoj slika ili profi slika sa tog svjetskog prvenstva, a ja onak rasplakana, maskara svugdje i to mi je taj moment neću nikad zaboraviti. Prvo plakanje od sreće kad si toliko ponosan na sebe i ne vjeruješ da sve ono što si izvizualizirao ili ti izvizualizirala, da ti se to zapravo sve ostvarilo. Znači ja sam doslovno otklizala onako kako sam bila zamislila, nevjerojatno. Sve je stvar samo vježbe treninga, sve je trening. I zašto sam sad radila ovaj video? Zato što sam se sjetila jučer toga i imala sam neku pauzu od posla i sjetila sam se da kao sigurno postoji neka aplikacija Visualization Board, jer postoje razne tehnike u kojim ti možeš nešto vizualizirati. Ja se sad idem, vizualiziram si neke stvari što želim u životu i dosta mi je teško kad idem vizualizirati samo film u glavi ili zaspim ili zazujim ili odlutam ili nešto se dogodi i onda sam skužila, pošto sam ja vizualni tip, znači moram prvo neke stvari vidjeti, da bi bilo super da imam aplikaciju u kojoj ću si doslovno sakeljiti slike svih stvari koje ja želim. I skinula sam na Android aplikaciju Vision Board i imate ih još puno, samo upišite visualization application, visualization board na Play Store i znači 100% snimljeni za iPhone i besplatne su. I super je stvar što sam stavila bi na primjer slike kuće u kojoj bih htjela živjeti, stavila sam slike s hrane koju bih htjela jesti ako volim je zdravo i onda sam još kraj toga pisala onda afirmacije. U aplikaciji piše da napišete na primjer želim kuću sa bazenom, ali ja sam napisala afirmaciju, znači u prezentu, u sadašnjem trenutku imam vilu sa bazenom i vrtom i pogledom ili moj partner me razumije, poštuje, obožava ili zdrava i vegetarijanska hrana mi je uvijek dostupna. I takve neke stvari koje si želim u životu sam već stavila u prezent.
I tako jako sam puno tih slikica stavila i baš mi je to fora. Jako mi puno pomaže. Mislim, možete vi isto uzeti neki časopis i izrezati slikice i staviti si na zid. Ja sad trenutno, pošto sam malo ovako leteća i neću biti cijelo vrijeme tu u Trogiru, pa ću ići u Zagreb, pa ću ići na Cres, onda sam to stavila na mobitel, jednostavno je praktičnije. I sad svaki dan kad se probudim, pogledam to u aplikaciji, pogledam sve te afirmacije koje mi pišu pored slikica koje si vizualiziram da ću imat. I eto, javit ću vam kako ide, a isto vi meni javite kako vama ide vaše vizualiziranje. Eto ljudi, to je bilo to od mog drugog videa danas. Vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!